Dječji butik Ogi Prijedor. Iako je tržište veoma zahtjevno i konkurentno, dječji butik Ogi već duži niz godina uspješno posluje. Ovaj butik se nalazi u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca, koja je inače glavna prijedorska ulica. Konstantan velik izbor dječje odjeće, korektne cijene, kao i uvijek ljubazno osoblje omogućili su dječjem butiku Ogi da postane prepoznatljivo ime i jednostavno je postalo nezaobilazno mjesto kada je u pitanju kupnja garderobe za djecu. Ovaj butik se može pohvaliti velikim izborom stalne ponude iz kojeg možemo izdvojiti dječji kompleti, dječje haljine, helanke, trenerke, igračke i još dosta toga. Dakle, bilo da je riječ o dječacima ili djevojčicama, bilo da vi kupujete za djecu ili unuke, butik Ogi zadovoljit će kako vaše, tako i dječje ukuse u pogledu izbora, kvalitete i cijene. I zato sradite, pogledajte, odaberite i kupite u ovom butiku i obradujte svoje najmlađe. Jer kako u ovom butiku kažu, nama, a i vama, dječja radost je na prvom mjestu, a mi smo tu da zajedno sa vama i tu radost obezbedimo. Samo za najmlađe, vaš dječji butik Ogi Prijedor. Zbog kvalitetnog pristupa poslu, zbog stalnog rada na obogaćivanju ponude, zbog korektnih cijena kao i ljubaznog odnosa prema kupcima, dječji butik Ogi iz Prijedora će još dugo godina biti u samom vrhu u svojoj branši na veliku radost sve dječice grada Prijedora. Zato i vi dođite i pogledajte ponudu ovog dječjeg butika i sigurno ćete naći nešto za svoje mališane. Jer butik Ogi je tu zbog vas.